iz Evanđelja po Luki. Tko li je onaj vjerni i razumni upravitelj što će ga gospodar postaviti nad svojom poslugom da im u pravo vrijeme daje obrok? Blago onome sluzi kojega gospodar kada dođe nađe da tako radi. Uistinu kažem vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Poštovani gledatelji, kako se bliži kraj liturgijske godine, sve više slušamo evanđelje o sudnjem danu. Sveti učitelj, prema svom običaju, u jeziku Svetoga pisma, sama sebe naziva sinom čovječim, izriče tako bit kršćanske vjere. Sin Božji, ponizan, postao je čovjekom. Ali pritom se učitelj Isus služi neobičnom i neugodnom usporedbom. Doći će, kaže, kao kradljivac, slavni božanski sudac svega svijeta, pastir svih svojih ovaca, dolazi kao tat koji prokopava tunel u podzemlju da provali u kuću. I mi se s apostolom Petrom pitamo, je li to neka slika koja vrijedi samo za užu skupinu upućenih? Učiteljev odgovor je trostruk. Prvo, vraća se na početak Svetoga pisma. Kad Biblija kaže da je čovjek stvoren da bude gospodar, onda ovo evanđelje izvrsno tumači što to znači. Bog nas postavlja da budemo vjerni i razumni upravitelji. Poštujemo Božja stvorenja jer polažemo račun pred Stvoriteljem. Drugo, Isus upozorava na slobodu. Mogu s ljubavlju marljivo nahraniti gladne, a mogu i pijano, proždrljivo iz obijesti maltretirati i iskorištavati ljude oko sebe. Sud dolazi. I treće, gospodin ističe talente koje imamo. Baš u športu odmah je jasno. Ako vam je Bog darovao mnogo darova, mnogo dobrih plodova očekuje od vas. Ostanite s nama na Sportskoj televiziji.